Prvi put kad smo se vidjeli u univerzalnoj sali gdje je Valjak imao koncert, čiji je bio fan veliki, bila mu je velika želja da opjeva sa mnom Jesen u meni. Meni je danas bila želja da mu otpjevam. Znači, kako smo se sreli, htio sam ga ispratiti tako. Sam